Ja prvi put prisustvujem ovoj konferenciji. Malo sam istraživala kako je to bilo na prethodnim i s obzirom na agendu i na teme na ovoj konferenciji bit će to vrlo zanimljivo i ovo je prava stvar, znanje u funkciji razvoja. A što se tiče prekogranične saradnje, imam jednu dobru vest. Naime, sledeće nedelje, tačnije 24. novembra u Sofiji, biće potpisan memorandum o razumevanju o prekograničnoj saradnji između srpskih i bugarskih opština i entiteta u pograničnom regionu Nišava. Cilj je jačanja procesa institucionalne saradnje u prekograničnom regionu. Bliska saradnja u oblastima od zajedničkog interesa, u oblastima ekonomske, socijalne i teritorijalne kohezije. Hvala vam najlepše što ste prisutni ovde, hvala vam što ste svojim radom i što ćete doprineti, jel tako, razvoju prekogranične saradnje i želim vam uspešan rad. Mi smo veoma zadovoljni ovom dugogodišnjom saradnjom između grada Pirota i ogranka SANU, Srpske akademije nauka u Nišu, jer se odvija na obostranu korist. Mi dobijamo priliku da širimo misiju Srpske akademije nauka u ovom delu naše zemlje, a to je znači da podržavamo naučne, umetničke i druge događaje, pogotovo stvaraoce iz ovog dela naše zemlje. S druge strane, mislimo da i grad Pirot ima velike koristi od ovog naučnog skupa, jer okuplja ljude iz regiona, iz susednih zemalja i to naravno sigurno može da pomogne da se i grad Pirot bolje razvija na bazi rezultata koji se ovde iznoši. Ние сме традиционни участници през всичките тези 6 години от началото на идеята за сформиране на тази конференция. Идваме тук всяка година с голям интерес и с любопитство за това с колегите да обсъдим общи теми, които са свързани с трансграничното сътрудничество и развитието на нашите региони. Защото винаги пограничните региони изпитват сходни затруднения, а решенията, които дава конференцията на въпросите, които са свързани с регионалното развитие, имат много важно значение за реализирането на успешните проекти. Към момента има повече от 21 проекта, които се работят и са в процес на управление. Искрено се надяваме работата по тези проекти да повиши икономическото развитие на регионите и да подобри благосъстоянието и живота на хората. Конкретното сътрудничество е в областта на трансграничните проекти, които подобряват взаимоотношението на транспортната и дигитална свързаност между нашите държави и пограничните региони. Evo, šesta godina i ovog puta šest međunarodnih organizacije učestvuje na našoj naučnoj konferenciji, više od 60 radova. Veoma smo zadovoljni da je to, da ta tradicija se nastavlja. Organizatori su upoznati, Srpska akademija nauka, zajedno sa nekoliko fakulteta i gradom Pirotom. To je za nas sada već nešto na šta smo se navikli. Mnogo je značajno da svi ovi radovi koji će biti ovde prezentovani budu na neki način upotrebljeni i mi ćemo kao i svake godine se trudimo da ukažemo svim onima koji se bave nekim poslovima koji od ovih radova može njima pomoći u poslovanju.